Dobar dan svima, hvala vam što ste došli na konferenciju za medije SDP-a. Danas će vam se obratiti kandidat za gradonačelnika Splita Ante Franić i predsjednik SDP-a Hrvatske Peđa Grbin, a tema je zdravstvo, odnosno problemi zdravstva u Hrvatskoj. Prvi će govoriti Ante Franić. Ante, izvoli. Hvala Gorane, hvala svima na dolasku i dobar dan. Hvala predsjedniku što je došao u Split, što nam je došao dati podršku. Dok se svi dalmatinci, svi građani Splita bore za bolju zdravstvenu skrb, za manje liste čekanja, za dostupnije u bolnicu i sve usluge u bolnici, nažalost, ministar Beroš je u potpunosti izgubio kompas, to svi vidimo posljednjih mjeseci, a osobito posljednjih dana. Umjesto da se bavi ozbiljnim problemima zdravstva, reorganizacije bolnice, smanjenja dugova i općenito boljeg bolničkog sustava, on se bavi osobno samo promocijom i naslikavanjima po medijima. Hvala ti, Ante. Ante je govorio o onom problemu kojeg građani Splita osjećaju kad je zdravstvo u pitanju. Međutim, nisu samo građani Splita ti koji su danas u lošem položaju zbog lošeg upravljanja zdravstvenim sustavom u Republici Hrvatskoj. Nažalost, danas se sa tim problemom susrežu sve građanke i građani Hrvatske. Nakon što smo prije nekoliko dana saznali da je platforma Cjepise preplaćena, da je očitim pogodovanjem dana njena izrada ljudima koji su direktno povezani sa ministrom Berošem, jučer smo vidjeli potpuni krah te platforme. Sve županije koje su do sada bile uključene u sustav Cjepise preko Ministarstva zdravstva, uključujući i Splitsko-dalmatinsku županiju, izašle su iz njega. A zašto? Zato što sustav ne funkcionira. Doživjeli smo u doba najveće zdravstvene krize za vrijeme mira, da nam bolnice ostaju bez lijekova zato što nije osigurano njihovo funkcioniranje. Sada smo doživjeli da u trenutku kada nam je cijepljenje vjerojatno jedini put iz lockdowna i pandemije, sustav cijepljenja kojeg je trebala organizirati država krahira, kolabira, padne na koljena. Ako to nije dovoljan razlog za odlazak ministra, ako to nije dovoljan razlog da zazvone sva zvona za uzbunu i da se nešto napokon napravi, onda ja doista ne znam što je još potrebno da se u Hrvatskoj desi.